uz potporu grada Subotice, kazališna skupina Histrion, Zagrebačko kazalište, donosi u naš grad, u Suboticu, predstavu Bunjevački bluz. Tekst je napisao Tomislav Žigmanov, a dramatizaciju ovog teksta napravio je Vlatko Dulić. On je ujedno i redatelj, čovjek naših podneblja. Moram reći da Vlatko Dulić, koji je i glavni glumac u ovoj predstavi, prvi puta u svom životu gostuje evo, u zavičaju iz kog je ponikao, odakle je otišao u Zagreb. Ova predstava Bunjevački bluz zapravo je nastala na temelju knjige Pred svitom, saga o svitu koji nestaje, koja je pisana bunjevačkom ikavicom i koja govori o sudbinama naših ljudi koji su živjeli nekada, a kojih više nema, čiji su životi bili veoma tužni, veoma, nažalost, tragični i na neki način se oživljavaju sudbine ovih ljudi u razgovoru dvoje staraca na salašu. Rekla bih također da su se glumci veoma dobro snašli u govorenju ikavice, bunjevačkog govora i također bih rekla da ova predstava puni Zagrebačko kazalište, a nažalost ovdje kod nas su samo dvije predstave, u petak prva je u 17 sati, a druga u 19.30. Do sada je u Zagrebu igrano već 7 ili 8 predstava, nikada nije bilo dovoljno sjedala, tako da preporučam svim našim sugrađanima da što prije rezerviraju karte ako ih još ima.